Novi valovi dobrote sve što činiš čini s Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica, a u današnjoj emisiji Novi valovi dobrote gostuje aktivni umirovljenik, afirmirani hrvatski slikar i dugogodišnji sveučilišni profesor, povjesničar umjetnosti, pedagog i metodičar, gospodin Marjan Jakubin. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan svima vama i slušateljima. Za sam početak nekoliko uvodnih riječi o vama. Marijan Jakubin diplomirao je na Studiju likovne umjetnosti Pedagoške akademije u Zagrebu od 1971. do odlaska u mirovinu 2016. Radio je kao nastavnik na Pedagoškoj akademiji u Zagrebu i svim njezinim budućim transformacijama sve do učiteljskog fakulteta, gdje je prošao kroz sva zvanja od stručnog suradnika do redovitog profesora umjetnosti u trajnom zvanju. Osim na svom matičnom fakultetu, 30 godina predavao je i na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, dvije godine na teologiji u Đakovu, deset godina na muzičkoj akademiji u Zagrebu, te na poslje diplomskom studiju Učiteljske akademije u Zagrebu i Pedagoške akademije u Sarajevu autor jednog sveučilišnog udžbenika, tri priručnika, više TV emisija školskog programa te 70 stručnih radova u području likovne pedagogije. U svojoj umjetničkoj djelatnosti bavi se slikarstvom, grafikom, kiparstvom i primjenjenom umjetnošću. Svoja dijela izlagao je na više od 30 samostalnih i oko 90 skupnih izložbi u domovini i inozemstvu. U području sakralnog slikarstva naslikao je 36 oltarnih presaka i ulja velikog formata, oko 350 vitraja i 35 dijela manjeg formata u crkvama diljem Hrvatske. Gospodine Jakubin, ovo je skraćena verzija vašeg životopisa, neke dijele smo i izostavili nenamjerno, ali evo za sam početak recite nam kako izgledaju vaši umirovljenički dani. Nakon ovako aktivnog radnog vijeka, aktivna je i mirovina, čini mi se. Upravo to što ste rekli, izgledaju vrlo aktivno. Od jutra do na večer, s time da iza ručka uvijek moram odmoriti, to sada kažem, ali to je bio cijeli moj životni vijek, čak od studentskih dana morao sam odmoriti nakon ručka. Jesmo vam danas poremetili, ova emisija se emitira u život, a man nakon ručka, jesmo vam poremetili ne, niste po nakon ručka, jer još nisam ručao, prema tome nije poremećeno, još uvijek stignem i odmoriti i nastaviti dalje sa radom. Ja sam mislila da ćete mi reći da sada u Mirovini konačno imate više vremena kada nema ovih akademskih aktivnosti za umjetničko stvaranje. To je točno što ste rekli. Imam više vremena za osobno likovno izražavanje, više vremena za sakralno slikarstvo, samo treba jasno imati za koga raditi, jer mi je jako puno vremena oduzimao moj pedagoški rad, rad sa studentima sa pripremom vođenje katedre to mi je bilo jedan od najtežih poslova u četiri mandata sam predstojnik katedre bio do odlaska u mirovinu katedre umjetničkog područja na učiteljskom fakultetu i jasno da je to oduzimalo puno vremena i onda sam uvijek ali sam bio mlađi i puno snažniji mogao nakon sveučilišnog rada nakon pedagoškog rada mogao otići u atelje i opet stvarati a iz priloženog se vidi da sam puno i tijekom e, mojeg nastavničkog rada e, puno i likovnosti dao a sada sam isključivo usmjeren prema likovnosti bilo osobnom istraživanju ili prema narudžbama od strane pojedinih župa crkava ali veći dio života posvećujem i obitelji za razliku od tada kada sam radio nisam imao tako mnogobrojnu obitelj sada je to jedna nova situacija kojoj se iznova radujem i dobivam nove poticaje to je lijepo, rekli ste uh, malo prije ako imate za koga raditi Sudeći po vama vi imate za koga raditi Evo ja u rukama držim vaša dva, možemo to tako reći, najnovija projekta Jedan je oltarni polip tih milosrđa u župnoj crkvi Svetog Leopolda Mandića u Zagrebu uh, To je već gotovo, je li to tako? To je gotovo i blagoslovljeno uh, i služi crkvi i svojoj svrsi za koju je napravljeno a ono što vas očekuje da vam ne bi bilo dosadno u ovim umirovljeničkim danima je također jedan veliki projekt, to su vitraji u crkvi Svetog Leopolda Mandića u Ljubljanica, Voltino u Zagrebu. Znači to još niste započeli ili... To je projekt gotov, već prije tri godine smo počeli sa tim projektom jer radi se o jednom od najvećih vitraja čak u Hrvatskoj ne samo u Zagrebu ogroman je projekt on je razrađen predan je župniku župnik je proslijedio na, na biskupiju, monsinjoru Šašku koji je ovih dana odobrio bez jedne primjedbe i sad samo treba pronaći donatora i krenuti u realizaciju ta jedna mala sitnica, ali dobro, to će se isto riješiti. U svom bogatom i nekoliko desetljeća dugom umjetničkom djelovanju, koje hvala Bogu još uvijek traje, vi ste se okušali u raznim tehnikama i materijalima. Ova emisija nam je prekratka da bismo se sada posvetili Raznim ciklusima i izložbama Pa ćemo se mi u ovom trenutku Fokusirati na sakralno Rekli smo 36 Oltarnih fresaka i ulja velikog formata Više od 350 Ili oko 350 vitraja Što vas motivira za sakralnu umjetnost Koja je Možemo to tako reći Ipak jedan drugi tip umjetnosti Gotovo primjenjena umjetnost Pa ovo ste jako dobro rekli Ja ju smatram primjenjenom umjetnosti Jer je ona prvenstveno primijenjena sakralnom prostoru a znamo što se sve u sakralnom prostoru odvija primijenjena u tom smislu da na neki način bude i dekoracija i motivacija i meditacija i da služi liturgiji liturgijskom činu prema tome to je jedna ograničena zahtjevnost u likovno ikonografskom smislu ali još uvijek ima dovoljno slobode da možemo realizirati svoj način interpretacije sakralnih biblijskih sadržaja što me motivira to je teško reći prvenstveno na neki način zajedništvo sa Svetim Duhom ja to možda ovako vrlo hrabro kažem ali interesantna je jedna stvar kad god sam bio tijekom cijelog svog života u nekom radu na sakralnom projektu, kad sam završio, mislio sam što li će sad biti. Nisam jedan do kraja ni završio, već mi je na neki način drugi došao. I to u zadnjih 50 godina, jer sam prvu fresku napravio 1971. godine u mojem rodnom mjestu, koja je bila velike dimenzija, 11 puta 5 metara, i od tada pa do sada kontinuirano bez obzira i na pedagoški rad kontinuirano sam e, imao uvijek iznova e, poticaje i od strane pojedinih župa župnika e, a ono prvenstveno e, na neki način e, odgovarao sam pozivima duha svetoga odnosno boga da na neki način kroz vlastito osobno angažiranje putem likovnosti navještam radosnu vijest. Kritičari će nerijetko za vaša dijela u liturgijskom prostoru reći da se čovjek ispred njih može osjećati pobožno. Koliko je teško umjetniku zapravo stvarati u jednom e, sakralnom prostoru umjetnici su znamo različitih doživljaja umjetnosti bave se različitim tehnikama e, motivima ali ipak je to e, jedan prostor koji nije galerija koji e, nije atelje i zna se da ima neke svoje zakonitosti pa ponekada možda morate ugađati i e, liturgičarima ili ljudima iz struke s one strane koliko je teško pogoditi to da kad jedan obični vjernik koji ne mora imati neku veliku likovnu naobrazbu, dođe u taj prostor, pa da mu te, um, ta umjetnička djela pod navodnicima ne smetaju u doživljaju svetoga. da Da, to je jedan problem koji se javlja u modernom slikarstvu. E, pogotovo kada se radi o više apstraktnom pristupu e, za recimo ajde opći puk koji nema neku veliku likovnu naobrazu, pogotovo ako progovorite jednim simboličko apstraktnim govorom. Međutim, sve ovisi o prostoru i o e, ikonografskom sadržaju kojeg trebate interpretirati, odnosno prezentirati. Prvenstveno pokušavam da to ne bude puka ilustracija, nego da to bude moja interpretacija, ali da se ona nekako zadrži u okvirima figuracije koja je prepoznatljivija, a da opet u toj figuraciji na neki način da se osjeti moj osobni slikarski rukopis, što mi drugi kažu, a toga možda nisam niti svjestan do kraja, veli, eto je Jakubin. To mi je drago čuti, to znači da se ipak taj moj rukopis osjeti, bez obzira jer se radi o figuraciji, o abstrakciji, nadrealizmu, ili čistoj apstrakciji u smislu mojeg osobnog izraza koji je sasvim nešto drugačiji u likovnom smislu nego sakralno slikarstvo ali ipak uvijek nosi jednu određenu određenu karakteristiku osobnog rukopisa pa čak i ikonografskog sadržaja bez obzira je to figurativna ili nefigurativna slika i manje više od strane, budući da je to primjenjena umjetnost, znači mislim i na onome koja je ta umjetnost data, koja ima svog gledatelja i kad dobim informaciju da sam uspio pogoditi ne uvijek za sve, ali barem za veći dio ljudi pogoditi onu srž, i ikonografsku i likovnu i da im je jednostavno lijepo i u dekorativnom smislu, ja sam onda s tim dosta zadovoljan. Da bi se postigla ta neka sinergija u tom liturgijskom prostoru, potrebna je dobra suradnja svećenika, župnika, naručitelja i vas slikara. Ja sam rekla u uvodu da ste vi godinama predavali na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. Kad uđem u neku crkvu i vidim nesnosan e, kič, onda mislim, Bože, jesu li ti župnici, naručitelji, imali uopće likovnu umjetnost? Što ste vi predavali na katoličkom bogoslovno? Da, I da, kome? <laughs> da, dobro ste to isto tako zapazili. Ja sam predavao na katehetskom institutu katoličkog bogoslovnog fakulteta, to znači za, sa budućim vjeroučiteljima. E, njima sam predavao opću likovnu naobrazbu, likovnu kulturu i metodiku likovnog izražavanja u katehezi. E, ti vjeroučitelji koji su na neki način prolazili, ajde tu moju školu, a imao sam tada dosta i satova, čak i praktičnog dijela, čak smo ulazili i u razrede, u radu s djecom, oni su dobili jednu osnovnu kulturu. Međutim, svećenici, e, znači čisti studij teologije odnosno na KBF-u, oni nisu imali taj sadržaj ja sam predlagao prije nekih e, 30 godina predlagao sam da se oformi barem jedan, jedan semestar kod njih opća likovna kultura nisam u tome uspio predložio sam čak bio i cijeli program kurikulum e, tog studija tako da su zapravo svećenici na neki način prepušteni sami sebi i svom samoobrazovanju u likovnom smislu i onda onaj svećenik koji ima više afiniteta taj će drugačije pristupiti nego onaj koji nema. Onaj koji nema, on niti ne traži umjetnika. Međutim, dobro je ovo što recimo od strane biskupije, što imamo i biskupa Šaška i što, imamo, što smo imali jedno povjerenstvo, da se na neki način prolazi kroz neko sito i da se eliminira što je više moguće, da se eliminira taj jedna, jedna nelikovnost neukuskić i u tome se ipak neki koraci su se napravili i zato ja uvijek s radošću se odazivam tom dijalogu i tu je potreban jedan timski rad jedan dijalog između župnika između biskupije i biskupa između užeg crkvenog vodstva bilo pastoralnog vijeća, ekonomskog vijeća ili onih koji su na neki način više likovno, da kažemo, opismenjeni, da se sjedne, da se popriča i da se onda ide na realizaciju. Poštovani slušatelji HKR-a, ovo je emisija Novi valovi dobrote. Vrijeme je za kratku glazbenu stanku. Ostanite svakako uz HKR. Novi valovi dobrote. Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Moje današnji gost, afirmirani hrvatski slikar i dugogodišnji sveučilišni profesor, povjesničar umjetnosti, pedagog i metodičar gospodin Marijan Jakubin. Gospodine Jakubin, rekli ste mi da ste već tamo početkom 70-ih počeli stvarati sakralna dijela, a cijelo to vrijeme bili ste aktivni u nastavnoj djelatnosti. Znamo da u to vrijeme nije bilo ni malo lako ni popularno biti vjernik. Jeste li ikada zbog toga imali problema? Ja osobno nisam. Kad sam bio student, bio sam aktivan kod Franjevaca u sadašnjoj Frami, tada se to nije tako zvalo, i tijekom studija sam bio aktivan i među studentima, čak pokušao navještati evanđelje i svojim profesorima. Koliko mi je to uspjevao, to sam Bog zna. Ali, se ali bilo je hrabro. <laughs> bilo je hrabro, poslije se iskristaliziralo da je sjeme Gorušićino dobro posađeno i da je niknulo E, bilo je hrabro, međutim mnogi su mi se divili, ja sam čak javno nastupao u to vrijeme, to je bilo vrijeme Hrvatskog proljeća i poslije kad je slom Hrvatskog proljeća bio, došlo je još strože vrijeme kad su moje kolege bili pozatvarani i tako dalje zbog svojeg javnog, ja nisam nikad e, u tom smislu djelovao, meni je primarno bilo navještanje evanđelja, tu me baš nisu mogli previše Ovaj, uhvatiti. Međutim, uvijek me vodila evanđeoska ne bojte se, s vama sam, dajte se, predajte se, nemate se čega bojati i tako dalje. I ta vjera izgleda da me nosila i da pače, ne da sam na neki način bio kažnjavan, u bilo kojem smislu, nek sam čak bio nagrađen, odnosno kasnije se to ispostavilo da sam e, tog profesora kojemu sam pokušao navijestiti e, evanđelje, e, da me je on zapravo povukao k sebi u Zagreb za svog suradnika i zapravo sam dobio radno mjesto zahvaljujući mojem vjerskom angažmanu to je jedna životna priča koju sam vrlo često pričao sada ju mogu i javno iznijeti tada sam znao kome kako i u to vrijeme dok sam predao molbu mojem rodnom mjestu da budem nastavnik u školi gdje me nisu htjeli ne škola nego partijska struktura gdje je došla zabrana da se Jakubina na području cijele Podravine ne može primiti u radni odnos jer će kvariti mlade generacije u isto vrijeme sam pozvan u Zagreb da budem stručni suradnik na pedagoškoj akademiji e, prema tome to su bili sve boži prsti e, koji su me vodili prema tome e, nikad nisam stradavao nego sam zapravo e, dobivao snagom e, duha božjega dobivao i nove poticaje i snagu i čak otvarala su mi se vrata tamo gdje sam mislio da se neće nikad otvoriti. Baš sam htjela reći onaj duh sveti kojega ste na početku spomenuli dobro je zapuhao, ali evo spomenuli ste i svoje rodno mjesto, vi zapravo dolazite iz malog mjesta na ovo virje koje je, zahvaljujući vama, evo posljednjih gotovo desetak godina, i galerijsko središte. Dakle, tamo je 2013. godine otvorena galerija Marijan Jakubin. Kako je do toga došlo i što posjetitelji tamo mogu vidjeti? E, uvijek mi je u mojem stvaralaštvu e, bila misao e, da ono što se stvara se daruje drugome da bude drugome na korist. Tako sam ja htio zapravo dio moga stvaralaštva, koliko je to prostor zahtijevao, darovati mojem rodnom mjestu. I darovao sam osamdesetak dijela i svu moju literaturu, kataloge, knjige, priručnike i tako dalje, s time da se otvori stalni galerijski postav kako bi na neki način posvjedoči ono o čemu sam cijeli život govorio i navještao. E, uz pismo namjere koje je poslano dobio sam i pozitivan odgovor i tako je općina i škola molve općina novovirja škola molve jer je ta škola e, gdje sam ja završio prva četiri razreda e, jedan dio galerijskog postava ima prihvatila jedan dio donacije a općina drugi dio i uređeni su zapravo dva, dva prostora jedan stari školski stan u toj školi koji je pretvoren uz pomoć županijskih sredstava i uz pomoć ravnatelja škole i jasno i općine pretvorene u galeriju mojih radova od školskih dana do sakralnog slikarstva i na neki način figuracije što je pristupačnije djeci a ono u općini. Drugi postav je moje abstraktno slikarstvo e, sa e, svom dokumentacijom, e, tako da na neki način je Novo Virje dobilo jedan galerijski prostor, e, a budući da u crkvi u Novom Virju su moji Ivi Traji i ta prva freska iz 71. i grobljanska kapela, freska u grobljanskoj kapeli, onda znaju ti moji novovirovci reći da je zapravo... E, to sve jedna galerija, bez obzira se radi o sakralnom prostoru, o crkvi ili se radi o samom galerijskom prostoru. Galeriju je otvorio i blagoslovio biskup Jezerinac i biskup Mrzljak, što im je bilo posebno drago, to je bila velika svečanost, došao je jako veliki broj ljudi, vrlo lijepo su to pripremili, tako da sam zapravo bio sretan na ishodištu takva jedna uh, lijepa gesta evo od, od tamo je zapravo sve krenulo da nije bilo novog virja ko zna što bi se dogodilo. Mi smo pomalo samo zagrebali u brojne vaše aktivnosti, ali ne možemo ne spomenuti u ovoj emisiji vaše prinose metodici likovne kulture, dakle učbenici, priručnici za nastavu likovne kulture, izišli su iz vašeg pera, vi ste svoje vremeno i na televiziji, kako bismo rekli, popularizirali likovni. Nastava likovnog odgoja kod nas je svedena na jedan sat tjedno. Ne možemo sada elaborirati Zbog čega je to tako Ali evo vi nam možete reći zbog čega bi ta nastava Trebala biti važna I zašto bismo možda o toj nastavi trebali Promijeniti svijest o nastavi likovnoga I još evo nekih predmeta U školi kojima možda nije Dano dovoljno pozornosti Zašto je likovna kultura važna Da, da Pa evo vidite ovi problemi koje smo na početku Emisije spomenuli tu su, To su već uzroci Odnosno posljedice ovih uzroka premalog broja sati likovne kulture, a drugo način na koji se likovna kultura održava i prezentira djeci. To ovisi prvenstveno ne toliko o programu koliko o učiteljima. Koliko god vi nastojali metodički osposobiti učitelje, oni još dok su studenti i još jedno vrijeme kad dođu na teren među djecu, rade na neki način onako kako smo ih motivirali, učili, pripremali u metodičkom smislu, kasnije počne to sve blijediti i zapravo vam se čak i nastava likovne kulture manje-više svodi na šeme i stereotipe, na neopismenjavanje djece nego na jedan kao dodatni neki sadržaj za razliku recimo od mnogih zapravo europskih zemalja pogotovo gore na sjeveru gdje je likovna kultura pet sati tjedno koja obuhvaća u opću vizualnu kulturu na neki način e, isprepletenu sa, i sa hrvatskim i sa glazbom i tako dalje to smo i mi pokušavali tu, tu jednu korelaciju između glazbene kulture književnosti e, medijske kulture i likovne kulture objediniti i stvoriti jedan e, Opći uvid u svijet vizualnih i verbalnih sadržaja u tom smislu e, jednog korelativnog odnosa. E, I u to vrijeme kada sam predavao metodiku i pisao metodički priručnik i likovnu kulturu, tu je bil, bio glavni fokus. Tako i katedra osnovana ne katedra likovne umjetnosti, nego katedra umjetničkog područja koja obuhvaća i glazbenu kulturu i likovnu kulturu i medijsku kulturu kao jednu cijelinu. To je bilo naše htjenje, međutim izgleda da se to polako rasplinjuje. Meni je jako žao što smo mi došli do kraja naše današnje emisije, ali budući da s vama imamo još brojne teme, evo sada ovdje javno obećanje da ovo nije uh, posljednji put da ste na Hrvatskom katoličkom radiju. Mi vam želimo uh, puno uspjeha u ovim projektima koji slijede, želimo vam dobro zdravlje unuke koji vas slušaju i što više vremena za umjetničko izražavanje kako biste evo ostavili što veće bogatstvo posebice u našoj sakralnoj umjetnosti. Hvala vam lijepa. Vama, dragi slušatelji, hvala na pozornosti. Današnju emisiju za vas su priredili novinar Domagoj Pejić, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica, uredila i vodila Katarina Varenica. Svako vam dobro i do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavljom. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.